Bog draga djeco, dobrodošli na kanal Lukine pustolovine. Danas vas čeka jedna čarobna i nježna priča o Luki koji upoznaje maleni oblak koji se izgubio i ne zna kako se vratiti na nebo. Zajedno će krenuti u malu pustolovinu kako bi mu pomogli pronaći put kući. U ovoj priči vidjet ćemo koliko su hrabrost, prijateljstvo i pomaganje drugima važni, čak i kada se čini da je problem velik. Udobno se smjestite i poslušajte priču Luka i mali oblak koji se izgubio. Luka i mali oblak koji se izgubio. Jednog toplog popodneva Luka je ležao na travi i gledao u nebo. Oblaci su polako prolazili mijenjajući oblike. Jedan je izgledao kao zmaj, drugi kao brod, a treći kao veliki sladoled. Luka se nasmiješio. Kako je lijepo samo gledati oblake, rekao je tiho. Ali onda je primijetio nešto neobično. Jedan mali oblak nije se kretao kao ostali. Stajao je gotovo na mjestu. Luka se uspravio i bolje pogledao. Oblak je bio malen i pomalo neuredan, kao da se odvojio od ostatka neba. I onda počeo se spuštati. Luka je širom otvorio oči. Čekaj, pa on ide dolje. Oblak se polako spuštao sve niže i niže, dok nije stigao tik iznad livade. Na kraju je lagano sletio na travu, poput mekane pahulje. Luka je oprezno prišao. Jesi li dobro? Upitao je. Oblak se lagano pomaknuo, a onda se začuo mali, pomalo zbunjeni glas. Mislim da sam se izgubio. Luka je trepnuo. Ti pričaš? Naravno, rekao je oblak, ali imam problem. Ne mogu se vratiti gore. Luka je pogledao prema nebu. Veliki oblaci su polako prolazili, ali ovaj mali je ostao dolje. Kako si se izgubio? Upitao je Luka. Oblak je tužno rekao. Bio sam s ostalim oblacima, ali sam se previše udaljio. Vjetar me odnio i sada ne znam kako se vratiti. Luka je malo razmislio. Možda ti možemo pomoći. U tom trenutku začuo se glas iz obližnjeg stabla. Možda znam kako. Na grani je sjedila mala ptica. Luka ju je pogledao. Kako? Ptica je raširila krila. Oblaci se kreću uz pomoć vjetra. Ako pronađemo mjesto gdje vjetar puše najjače, možda se oblak može vratiti na nebo. Oblak je malo zasijao od nade. Stvarno? Luka se nasmiješio. Naravno, nećemo te ostaviti ovdje. Ptica je pokazala prema brdu u daljini. Na vrhu onog brda uvijek puše jak vjetar. Luka je pogledao prema brdu. Put nije bio kratak, ali nije bio ni pretežak. Idemo tamo, rekao je odlučno. Oblak je lagano lebdeći krenuo za njim tik iznad zemlje. Dok su hodali, oblak je polako klizio kroz travu, ostavljajući sitne kapljice vode iza sebe. Bilo je gotovo kao da šeta s Lukom. Ali kako su se približavali brdu, nebo se počelo malo mijenjati. Vjetar je postajao jači, a negdje u daljini začuo se dubok zvuk grmljavine. Luka je zastao. Mislim da nas čeka nešto više od običnog vjetra. Vjetar je puhao sve jače, a nebo se počelo zamračivati. Malo me strah, rekao je oblak. Ne brini, odgovorio je Luka. Tu sam. Brzo su popeli na vrh brda. Tamo je vjetar bio najjači, toliko da je Luka morao čvrsto stati na noge. Ovo je to mjesto, viknula je ptica. Oblak je lagano zadrhtao. Što sad? Prepusti se vjetru, rekao je Luka. Oblak je na trenutak oklijevao, a onda se lagano podigao. Vjetar ga je uhvatio i počeo nositi sve više. Uspijevam, uzviknuo je oblak. Dizao se sve više, iznad brda, iznad šume, sve dok nije stigao među ostale oblake. Na trenutak je zasjao jače, kao da maše Luki. Luka se nasmiješio i pogledao prema nebu. Vjetar se polako smirio, a oblaci su ponovno mirno plovili. Jedan mali oblak sada je bio tamo gdje treba biti. Luka je duboko udahnuo i krenuo niz brdo, zadovoljan što je pomogao svom novom prijatelju. Draga djeco, pouka ove priče je da ponekad trebamo malo hrabrosti kako bismo pomogli drugima da pronađu svoj put. Kada vidimo nekoga tko je izgubljen ili u nevolji, važno je stati, pomoći i biti uz njega. Čak i mala pomoć može nekome značiti jako puno. Također učimo da svatko ima svoje mjesto gdje pripada, a uz podršku prijatelja lakše ga možemo pronaći.
Hvala vam, draga djeco, što ste poslušali još jednu Lukinu pustolovinu. Nadamo se da vam se svidjela priča Luka i mali oblak koji se izgubio i da ste uživali u ovoj nježnoj i čarobnoj avanturi. Ako vam se priča svidjela, zamolite mamu ili tatu da lajkaju video i pretplate se na kanal Lukine pustolovine kako ne biste propustili nove priče i pustolovine. Vidimo se uskoro u novoj priči. Bog, djeco!